novo višenamjensko vozilo je nabavljeno za čišćenje ceste i za njega je data velika novčana cifra od 285.000 maraka. Od toga grad je financirao 75.000, a dok ste vi kao javno komunalno poduzeće dali 210.000 maraka. Da li je to malo preskupo uložiti u ovakvu investiciju i davati toliki novac? Vidite, da li je preskupo? Ne bih rekao da je preskupo, malo tu ima ispravke tih navoda. Znači, kompletno vozilo sa 4 priključka je koštalo, znači 285.000, koja ima vas sa PDV-om. Znači, vozilo samo kao vozilo je koštalo 81.900, zatim svaki od priključaka je određen iznos, što je sve skupa došlo do te. Da li je to puno, da li nije, hoćemo li biti grad? Znači, dobili smo status grada, moramo te neke stvari imati i ulagati u neke stvari, čistiti naše ulice. U redu, razumijem to, ali recimo da se radi o polovnom vozilu koje je iz 2012. godine, a ne o novom vozilu. Pa vidite, znači mi smo se odlučili na polovno zato što je novo tako vozilo je 100.000 maraka skuplje, a dobili smo ga, odlučili smo se znači, za njega 175.000 maraka nov taki višenamjensko vozilo košta bez priključaka, znači to su cijene bez priključaka. Mi smo se odlučili za ovo vozilo iz razloga što je to vozilo prezentirano po sajmovima, znači prvi 4 godine jednostavno vozan, firma Raskoga je proizvođač ga je vozio po sajmovima, predstavljao. To je firma iz Hrvatske. To je firma iz Hrvatske, iz Kalinovca, Kalinovac, gore ispod mađarske granice. Znači, predstavljali su ga i on vrlo malo ima radnih sati, znači on je 2012. ali ima 998 radnih sati i pređeni 3680 km. Znači, on je kao nov, što kažu po tim parametrima. Da li ste mogli, recimo, s ovim novcem koji ste uložili u ovaj auto, nabaviti dodatno još za firmu nekako novi kamion za prijevoz otpada, naći adekvatan parking, urediti prostorije za sjedište firme, ili tako nešto? Sve to je nama potrebno, svjesni smo, sve nam je to potrebno, ali kad smo ušli u priču negdje u 9. mjesecu prošle 2017. godine, znači kad smo ušli u ovu priču, kad je Županijsko ministarstvo prostornog uređenja raspisalo natječaje, onda smo aplicirali sa ovim vozilom neko višenamjensko vozilo koje bi čistilo, prije svega čistilo grad, a onda moglo raditi još neke dodatne stvari. Znači, kad smo tada ušli u priču, ušli smo s ovom pričom. Mogli smo mi možda ući sa, treba nama i podizač kontejnera, treba nama još jedno, treba nam bar jedno novo vozilo za komunalni otpad, treba nam i prostor, ali bojim se da će prostor još čekati. Prioritetnije su nam, znači, ove stvari koje su nam, koje nam donose kruh. Recimo, imam tu na gradskom vijeću jednoglasno usvojena odluka o davanju suglasnosti o kreditnom zaduživanju, o kojem se iznosu radi, da li ste dobili tu mogućnost za podizanje tog kredita i što ste s njim planirali raditi? Nismo planirali, potrošili. To je već završna stvar. Znači to... Mislite, na što ste potrošili? To je već prošla stvar, to je priča stara 3-4 mjeseca, znači mislim da je to bilo na gradskom vijeću, mislim negdje u 3. mjesec. Mislim negdje 3. mjesec da je bio i tada smo mi dobili tu suglasnost ili 2. mjesec. Nemojte me sad baćati za reći. Znači dobili smo suglasnost od gradskog vijeća za kreditno zaduženje. Mi smo se tada kreditno zadužili sa 400.000 maraka. Iz tih 400.000 maraka smo izmirili obaveze prema upravi za indirektno oporezivanje i dobavljaču za gorivo. Zašto? Zato što smo s tim stvorili preduvjete da možemo aplicirati na sve dodatne, znači na sve tendere, na sve. Inače, prije smo bili sve zadnjih ruku. Ne možete dobiti potvrdu da su izmirene obaveze po porezima, ne možete se prijaviti, ne možete aplicirati, ne možete i dobiti.
pretraživali smo dosta po internetu, znači oko tih vozila za komunalne namjene. Cijene su se kretale znači do 140.000 maraka, ali to je bilo najskuplje vozilo, čak i mlađe od ovoga koje se može... Mili, to je vozilo kao vozilo, ok, vozilo, ali ovo su nadogradnje, znači ovo je više namjensko. Mi sad na njega... Znači, ovo su priključci skoro koštali preko 200.000 maraka. Oko 200.000 maraka. Tako je. Znači priključak i znači on može 20 raznih priključaka on na sebe može kačiti. Znači mi smo na njega mogli još 500.000 maraka priključaka, sve zavisi šta hoće. Koliko su uzeli mi priključak? Uzeli smo sad 4 priključka, znači uzeli smo trostrani kiper sanduk, zatim smo uzeli ovaj vakumsku čistilicu SX2, to nam je u biti i glavna stvar zašto ćemo je koristiti, glavni priključak, jer smo s tim smo programom i aplicirali na županijski ministarstvo zaštite okoliša i prostornog uređenja. Zatim to su dva, uzeli smo treći snježni plug. Znači, vozilo se može koristiti kroz sva 4 godišnja doba, i zimi, i ljeti, zavisi šta zakačimo na nekoj priključak. I još smo uzeli, kao četvrti, smo uzeli kransku kosilicu, znači kosilicu koja čisti onaj korov i travu pored ceste i može znači dohvatiti do 4 metra. Ruka njegova je do 4 metra. Dobro, mislim, to ne bi trebali odrađivati putevi koji su zadužani za taj dio. Pa vidite, putevi bi to trebali odrađivati, zavisi da li su to županijski putevi, ali Široki Brijeg ima preko 100, koliko ima informaciju, 170 km nerazvrstanih cesta, što ne spada ni u federalne, ni u županijske. Znači govorimo o zaseocima. Tako je. Dobro. Nerazvrstane te ceste. Znači ti priključci, zatim mi imamo znači apetite za još priključaka, znači svaki taj priključak je primjera radi 30, 40, 50, 70 tisuća maraka, za sve zavisi šta hoćete raditi. Znači jedan od priključaka koji mi imamo apetite za njim je i podizna platforma. Mm-hmm. Podizna platforma znači s kojom bi mogli održavati rasvjetu, mijenjati sijalice, popravljati, orezati neko stablo. Znači uzeli bi vi jedan dio posla i u komingu, što se tiče kominga, recimo zadržan za... Pa evo, ni koming nema tako vozilo. I koming isto kad treba tu uslugu odraditi, isto iznajmi ili nekog privatnika ili neko. Znači, planirate kasnije iznajmljivati to vozilo? Planiramo raditi s njim i zaraditi i za vozilo i za djelatnike. Dijelovi pretpostavljam isto nisu jeftini, s obzirom na cijenu vozila, a postoje na području BiH kakav oblašteni servis za... Firma Rasko je ozbiljna firma, ova tvornica u Hrvatskoj 370 zaposlenima i oni imaju svoju firmu registriranu Rasko BiH, registrirana u Banja Luci i znači svi ti rezervni dijelovi su osigurani i servis. Jesu skupi koliko ti dijelovi? Pa vidite, ne znamo sad, ne možemo sad unaprijed govoriti koliko šta je skupo. Koliko šta košta kad nismo imali još potrebe za isti. Ono što će nam najviše trebati, to će pretpostavljam biti taj potrošni materijal. Znači one četke naprijed što se vrte, one ne mogu vječno, one će se potrošiti pretpostavljam nakon određenog broja radnih sati. Jeste bar sa rezervnim opremili? Jesmo, rezervne četke imamo, tako da ne bi se dogodilo da krenemo raditi pa treći dan potrošila se četka ili pukla. Garancija je 2 godine, tako servis osiguran, tako radi se u ozbiljnoj firmi, tako da smo tu što se toga tiče, imamo neku sigurnost. S obzirom da su nam ceste neravne, šahtovi propale, koliko će ti priključci koji služe za čišćenje prometnice pripomoć, da li će oni ubacivati u otpadne cijevi i da li će ubacivati u te propale šahtove otpad?
neće ubacivati u propale šahtove. Oni imaju, znači, ja usisnu granu promjera, mislim, neki fi 200 mm, znači, i znači sve te četke što pometu, što skupe tog pijeska i tog materijala naprijed kroz tu usisnu granu idu u spremnik koji je 1,6 metara kubni, koji se kad se napuni ide na deponiju i iskipuje. Osim toga, ima drugo crijevo koje je FI 130 mm na stražnjoj strani koji se koristi baš za čišćenje šahtova. Znači, za čišćenje šahtova onog materijala koji je već upao i već se znači... Znači, imate već na vozilu i to crijevo za čišćenje šahtova, usput i čistite šahtova. Usput možemo čistiti šahtove. Vozilo je registrirano, sutra da ide na promet. Je, vozilo je registrirano, obavezno osiguranje. Vozilo je i kasko registrirano s obzirom da se radi o priključcima koji su ovaj, vrlo, vrlo visoke vrijednosti, tako da ovaj, nećemo ništa prepustiti slučaju. Kolika je potrošnja vozila? Što se tiče potrošnje, tu nemamo nekih iskustava do sad. Motor je VMR 754 euro 5, 4 cilindra turbodizelski motor, jačine 98 konjskih snaga. Spremnik goriva je 65 litara, kažem, nemamo još što se tiče iskustava neki, što se tiče pretpostavljam da nije neka velika potrošnja, da će to biti racionalno vozilo. I još za kraj, da li je postao javni natječaj prije odluke o nabavci ovog skupocjenog? Apsolutno, javni natječaj, sve je provedeno sukladno zakonu o javnim nabavama, tako da je sve transparentno, sve je provedeno po zakonskoj proceduri.